Vesna Mačković u plesnoj predstavi Intenziteti pomaknula svoje tjelesne granice. U velikoj dvorani Pogona Jedinstvo u Zagrebu premijerno izvedena predstava Intenziteti Vesne Mačković. Po svemu zanimljiva autorica svoju priču gradi s pomoću glasa i pokreta intenzitetom koji imaju svi plesači. Ne bježeći od svojih ograničenja, ona ih ne ističe, nego predstava teče kao i svi drugi projekti. Plesni projekti koje radim, ovisno o sadržaju, ili ističu moj invaliditet, ističu nemogućnost gibanja, ističu da nešto ne mogu fizički napraviti, a neki umjetnički sadržaj šalju poruku koju bi mogao poslati bilo koji plesač, neovisno o tijelu. Mačković je okupila zanimljiv tim autora. Vedran Hleb potpisuje režiju i sudjeluje kao dramaturg. Glazbu su skladala braća Sinkaos. Video je rad Ivana Luščića-Lika. Svjetlo je dizajnirao Bojan Gagić, a kostime Nina Nimac. Predstava ima i još jednu zanimljivost. Cijenu ulaznica određujete sami i na izlazu dajete polog prema svojim mogućnostima. Dio je to Vesnina aktivizma koji izražava cijelim svojim radom, ali i osvješćujući druge. Jer svoja ograničenja je pobjedila Maštom.